Dobro jutro, dragi moji posjetitelji. Evo, stigla nam je subota, dan za tarot analizu. Iako sam ja na neki način već uvela astrologiju u tarot čitanje, razmišljala sam možda sredinom tjedna, ako bude vremena, snimiti nešto isključivo o astrologiji, ali to je zasad samo u carstvu ideja, neka se to iskristalizira pa ćemo vidjeti. U vezi toga imate li kakvu sugestiju ili želju, slobodno mi ostavite u komentaru. No, vratimo se mi na tarot karte. Nadam se da ste se udobno smjestili. Da ne bih slučajno zaboravila, zahvaljujem svima na lajkovima, komentarima i subovima. Danas su nam od prve izašle karte 8 mačeva kao naznaka trenutne ljubavne situacije. Čarobnjak kao odgovor na pitanje što poduzeti. I kraljica pehara kao rezultat ako poduzmemo ono što nam druga karta čarobnjaka sugerira. Današnje čitanje bit će univerzalno, nisam ništa grupirala, jer ovo će biti dosta materijala za razmišljanje. Dakle, trenutna ljubavna situacija opisana 8 mačeva. Na karti 8 mačeva vidimo ženu vezanu, zaglavljenu. Čini se da nema opcije, da se svemir urotio protiv nje. Postavlja pitanje zašto sam nesretna, zašto sam svezana. Možda dolazi do spoznaje da nema načina da se ova situacija nastavi, osim ako ne napravi neku ozbiljnu promjenu. Postavlja se pitanje kako bi život izgledao da svemir radi u moju korist. Što bih promijenila kad bih umjesto blokada počela uviđati prilike. Lekcije umjesto neuspjeha, umjesto stare priče o ugnjetavanju i lošoj sreći, nešto drugo. Ili kad bi prestala kriviti druge što su je doveli na krivi put. Dakle, kartu 8 mačeva možemo promatrati kao situaciju ograničenosti vlastitim pretpostavkama i predrasudima. Izgradili smo nefleksibilnu kartu stvarnosti. Zarobljenici smo vlastitih misli. Ali realno ograničavanje zapravo ne postoji. Iako se osoba drži situacije kao da je vezana željeznim lancima. Kada bismo iz ptičje perspektive sagledali situaciju, dakle objektivno, ti mačevi, to jest ograničenja, bi nestali. I tako možemo započeti rad na sebi i razrješenju svoje loše situacije. U kojim to područjima svog života se osjećamo nemoguće vezanima? Iluzija da smo zapeli često nas drži na jednom mjestu predugo.
ako se osjećamo zarobljenima bez jasnog puta naprijed, moramo zapamtiti da je ovo perspektiva s koje se možemo podići. Kad odaberemo da smo neovisni, a ne nečija žrtva, odabiremo izbor. Možemo se osloboditi svojih okova, jer mi smo jedina osoba koja je odgovorna za svoju sreću. Ishod se može dramatično promijeniti kada gledamo sebe kao bitnu komponentu rješenja. Nikad zapravo nismo stvarno zapeli. Ovo je savršeno vrijeme za njegovanje naše duše. Preporučuje se provesti vrijeme kako bismo promijenili osjećaj bespomoćnosti u nešto korisnije. Iako ne možemo kontrolirati sva iskustva koja su nam stavljena na put, definitivno možemo raditi na tome kako ćemo odgovoriti na ta iskustva. Ovo je dobar trenutak da zacijelimo stare rane i stare priče. Odaberimo se iscijeliti. Druga karta je karta mađioničara i ona nam govori na koji način možemo riješiti svoj problem iz prve karte. Dakle, mađioničar nam govori o obrazovanju, znanju, zdravom razumu, prilikama, provođenju misli i planova u djelo. Dakle, oslonit ćemo se na našeg unutarnjeg mađioničara koji će nam pomoći naučiti nove vještine i sposobnosti i prepoznati prilike. Često se događa da na dubljoj razini spoznaje i učenja dolazi do bljeska nadahnuća. Ovdje munje pucketaju oko sfere, ilustrirajući upravo onaj bljesak inspiracije koji kao da nam skače baš kad smo na kraju pameti. Mađioničarove oči pokazuju čvrstu odlučnost da nas usmjeri prema uvidima koje čekamo, samo ako možemo primijeniti volju i samodisciplinu potrebnu da ih postignemo. 4 simbola, to jest štap, pehar, mač i novčić, prisutni su kod čarobnjaka i simboliziraju različite načine percepcije ili različite metode djelovanja. Štapovi nas upozoravaju da preuzmemo aktivnu ulogu, budemo kreativni i da idemo naprijed unatoč poteškoćama. Pehari nam govore da bismo trebali razmotriti tuđe osjećaje i ispitati svoje, te zauzeti intuitivan pristup. Mačevi predlažu da analiziramo situaciju. A novčići nam govore da trebamo uzeti u obzir posljedice naših postupaka, to jest materijalne rezultate koji će nam ostati. Svaka situacija zahtjeva kombinaciju nekih ili svih ovih načina djelovanja, a mađioničar nam može pomoći odabrati pravu mješavinu za naš problem. Potrebno je da budemo fleksibilni u odabiru energija svakog od simbola u odnosu na drugi, u skladu sa
simbolom beskonačnosti. Kao i oblik samog simbola moramo biti u mogućnosti da savijemo i okrenemo svoj pristup kako se okolnosti promijene. A simbol beskonačnosti također nam govori da je sposobnost učenja iz svojih pogrešaka i pronalaženja inspiracije uvijek prisutna u nama, čak i kad je put najmračniji. Treća karta koja nam govori što će biti rezultat ako poslušamo savjete iz druge karte je kraljica pehara. Kraljica pehara je lijepa, introspektivna žena koja sjedi na prijestolju na rubu mora. U rukama drži zlatni pehar i za razliku od većine pehara, ovaj pehar je zatvoren, što pokazuje da kraljičine misli i osjećaje dolaze iz njezine podsvijesti i dubine njezine duše. Ona sjedi na kamenom prijestolju ukrašenom slikama morskih nimfi, riba i školjki. More i ribe su simboli nesvjesnog uma, a voda predstavlja emocije, duh i percepciju. Okruženje je bez oblaka, svjetlo plavo nebo i mirna je voda mora. Njezina stopala ne dodiruju vodu, počivaju na šarenim oblucima na obali. Što znači da je ona povezana sa svojim emocijama, ali nije njima preplavljena. Kraljica pehara je iscijelitelj, suosjećajna, emocionalno sigurna, darežljiva žena ili osoba općenito. Voli sebe i brine o sebi. To možete i vi postati. Kraljica pehara se osjeća ugodno u svojoj koži. Ona kaže, ja sam sebi najbolji prijatelj. Moji odnosi reflektiraju moju sigurnost, da sam uvijek vrijedna ljubavi i poštovanja. Iscijeljujem sebe kako bi bila promjena koju želim vidjeti u svijetu. A moja suosjećajnost može biti inspiracija drugima. Dakle, možete utjeloviti energiju kraljice pehara. Možete podržavati druge, slušajući svojim srcem, suosjećajući i duboko brinući u njima. Možete biti empatični i osjetiti potrebe drugih i dozvoliti im prostor da izraze svoje emocije i budu najistinitija, najautentičnija verzija sebe. Iako imate prostora za emocionalno izražavanje, ne preuzimate tuđu energiju ili emocionalno problem jer ste dobro utemeljeni i znate gdje stvoriti zdravu razdvojenost. Budite otvoreni za primanje intuitivnih poruka koje vam dolaze kroz snove, meditaciju, vizualizaciju ili nešto drugo. To bi za danas bilo sve. Zahvaljujem na vašoj pažnji. Ostanite mi lijepi, dobri, pametni, a iznad svega zdravi. I čujemo se uskoro. Ćao!